Direktor uprave policije Zoran Brđanin tvrdi da je dva puta smijenjen s te funkcije jer jura tadašnjeg premijera Dritana Abazovića i ministra unutrašnjih poslova Filipa Adžića željela punu kontrolu nad policijom. Smetao sam u stvari njihovim političkim željama za zapošljavanjem u policiji i bio sam prepreka za uspostavljanje neprimjerene pune političke kontrole nad policijom od jednog političkog subjekta. Iz URA su pak ponovili da je Brđanin smijenjen jer je u Sky aplikaciji zbog veza sa visokorangiranim članom Kavačkog klana odbjeglim policajcem Ljubom Milovićem, kao i zato što su se u policiji na ključne pozicije postavljali ljudi bliski organizovanim kriminalnim grupama. Brđanin negira te optužbe. Priroda mojih odnosa sa Milovićem, koji datiraju iz tog perioda kada je on radio kao policijski službenik na području Boke Kotorske prije više godina i koji su započeli kao kolegijalni i profesionalni, ona se čitavo ovo vrijeme pokušava kroz interpretaciju prvenstveno Sky komunikacija prikazati zlonamjerno, a suština je da ona nije bila kriminalna. Brđanin je agenciji Mina kazao i da je u specijalnom tužilaštvu dao izjavu o svim navodima sa Sky aplikacije i kaže da tu ništa ne ukazuje na bilo kakvo njegovo krivično djelo. Koliko je to i koliko je ko na mene od mafije, kako se sad hoće reći, ima utisak i povezanosti sa nekim i linkovima s nekim biznis strukturama, to vam najbolje govori činjenica da sam vam ja i dalje postanar, da je moja supruga nezapošljena i ja da živim sa stilom u skladu sa životnim stilom u skladu sa mojim primanjima koje sam prijavio u imovinskom kartonu. Brđanin je svjestan da nije poželjan ni novoj vladi, pa najavljuje da će se ponovo žaliti Upravnom sudu ako bude smijenjen nakon što Odbor za bezbjednost ne prihvati njegove izvještaje za prošlu godinu. To će biti poraz vladavine prava u Crnoj Gori. Ali naravno da ću se žaliti.